Ispred Hrvatske stranke prava, dr. Ante Starčević, s nama u studiju je gospodin Andrej Plenković. Molimo vas da nam predstavite svoj program i vrijednosti koje ćete zastupati u Europskom parlamentu. Pa ja sam ovdje i u ime Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević, ali isto tako i u ime koalicije Hrvatske demokratske zajednice i bloka umirovljenika zajedno. Program ove koalicijske liste je Hrvatski glas u Europi, čiji je vrlo jasan cilj predstavljati hrvatske interese u Europskom parlamentu nakon 1. srpnja 2013. godine. Imamo 5 vrlo bitnih prioriteta. To su prije svega utjecaj na gospodarski rast u Hrvatskoj, na zapošljavanje, osobito mladih, na zaštitu hrvatske poljoprivrede i ribarstva, na infrastrukturno povezivanje i zaštitu okoliša, zaštitu hrvatskoga kulturnoga identiteta i sve aktivnosti koje su usmjerene na jačanje Europske unije kao projekta koji treba zaštititi građane svih članica Europske unije, a osobito novih državljana Europske unije, Republike Hrvatske. Zašto smatrate da baš vaša lista treba zastupati, odnosno predstavljati Hrvatsku u Europskom parlamentu? Djelomično ste odgovorili na pitanje, imate li još što god toga? Pa prije svega zato što je upravo na ovoj listi najviše kandidata koji su u proteklih 20 godina hrvatske neovisnosti uključili svoj angažman, svoj dosljedan, profesionalni, politički, diplomatski rad na ostvarenju ovog državnog i vanjsko-političkog cilja Republike Hrvatske. Mislim da imamo vjerodostojne i kompetentne kandidate koji će na najbolji način štititi interese Republike Hrvatske u Europskom parlamentu. Bi li trebalo nešto izmijeniti u sustavu funkcioniranja Europske unije? Europska unija je kao politički projekt u stalnim mijenama i ono što je danas najviše bitno, osobito nakon financijske i gospodarske krize pokrenute 2008. je jačanje onih nadzornih mehanizama koji će omogućiti bolji nadzor fiskalnih politika, veću koordinaciju gospodarskih politika država članica i koji će jačati model europske solidarnosti. Jer je upravo to najbitniji aspekt ovog europskog projekta koji se gradi već 6 desetljeća. Mislite li da je Europski parlament dovoljno u službi građana? Europski parlament je izuzetno u službi građana. To je veliko, najveće predstavničko tijelo koje će zajedno sa 12 hrvatskih zastupnika imati još godinu dana 766 zastupnika. Kao promatrač u tom parlamentu proteklih godinu dana, jako dobro znam kolika je izravna komunikacija između zastupnika i građana i koliko oni vode računa o svojoj političkoj odgovornosti prema onima koji su ih birali, bez obzira iz koje zemlje dolaze. Traje rasprava o višegodišnjem budžetu Europske unije. Jeste li za štednju? Logično je da je dogovor koji je postignut, politički dogovor na razini Europskog vijeća u veljači, odraz ekonomske situacije u državama članicama. Međutim, stav Europskog parlamenta, i mogu reći da dijelim stavove naročito Europske pučke stranke, skupine u kojoj sam vrlo aktivan u njihovom klubu, je da proračun Europske unije narednih 7 godina mora imati vlastite prihode, mora omogućiti financiranje svih politika i nadležnosti temeljem Lisabonskog ugovora, te da taj proračun mora biti upravo ona dodatna vrijednost za rast i razvoj svih članica Europske unije, jer podsjetimo se, čak 94% tog proračuna vraća se kao investicija u države članice. Smatrate li da je poznavanje stranog jezika bitno za dobro obnašanje dužnosti europarlamentarca? Tu bih želio biti vrlo jasan. Naravno da je vrlo korisno poznavati strane jezike, premda i sam sam se uvjerio u Europskom parlamentu postoje zastupnici koji govore isključivo svoj materinji jezik, ali jasna je razlika između onih koji mogu komunicirati na 4 ili 5 jezika u njihovom aktivizmu, uspostavljanju kontakata, u plasiranju ideja, stvaranju koalicija, prema tome što su kandidati i stručno kompetentni i politički angažirani na europskim pitanjima, naravno da im strane jezici omogućuju kvalitetni rad. Koliko ćete imati asistenata ako budete izabrani u Europarlament? Pa svi europski zastupnici imaju jedan odgovarajući proračun na temelju kojeg mogu organizirati 2-3 asistenta u Briselu ili Strasburu, a isto tako mogu otvoriti i svoj ured u Zagrebu ili u nekom drugom gradu iz Hrvatske iz koje jesu. Kratka poruka biračima. Pa mislim da je važno da birači prepoznaju vrlo snažan potencijal koalicije HDZ-a
HSP-a dr. Ante Starčević i Buza. I želio bih reći da naši partneri iz HSP-a dr. Ante Starčević u svojim programskim načelima imaju Europsku uniju kao strateški cilj i žele u novim okolnostima štititi hrvatske interese i identitete. Gospodine Plenković, vaših 5 minuta isteklo. Hvala vam na predstavljanju. Hvala vam.